Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Neću puno komentarisati to što je Biden odustao od predsjedničke trke. Imaćete barem, ja mislim barem 50 ljudi koji će da se oglasi oko toga u narednih tri dana po YouTube-u kao najveći stručnjaci za sve i svašta. Ako se sjetite, pred 2 dve i godine ja sam govorio već o ženi koja će doći na mjesto kandidata za predsjednika Sjedinjenih američkih država, ali ne vesim inako se to niko i ne sjeća. I zašto je to tako i zašto Hillary Clinton nije mogla da pobedi i tako da ne, nema vas, zaboravite. Kao da nisam ni rekao. I onako je ista, ovaj, kako bi se rekli, onako će biti ista vrednost i toga da kažete nešto i da ne kažete nešto jer ljudi vole da slušaju šta im se sviđa i to je to. No, ajde slušamo nešto danas malo što nam se ne sviđa, pošto ovdje na kanalu obično slušamo stvari o kojima koje se ljudima ne sviđaju, da li su istine o, ne znam, srpsko-ruskim odnosima, ne sviđaju se da slušate a ajde to morate da ne trpite, e, ali ono što nam se, pretpostavljam, svima ne sviđa, u svata neslaganja, su zapravo stvari koje se dešavaju u ovoj državi. I danas je tema jedna od takvih stvari, a to je da je u vlasništvu, slobodno možemo reći dinastije, Gašić, više od deset firmi. Dobijaju milijone za svoje medije, kupiju nekretnine u centru Beograda i upravljaju u futbolskim klubovima. Porodica Gašić, tri sina aktualnog ministra odbrane, njegova supruga i rođeni brat u svom vlasništvu imaju ukupno 13 firmi. Pet njih vodi se na Gašićevog brata Bobana, dok samo sinovi imaju ukupno sedam firmi uključujući medije. Bratislav Gašić, aktualni ministar odbrane, okružen i čini se uspješnim biznismanima. Najbliži članovi njegove porodice, trojica sinova, supruga i brat, u svom vlasništvu imaju ukupno 13 aktivnih firmi. Neki od njih dobijali su poslove i novac od države, bez obzira na to što je Gašić na ovako visokoj funkciji. Gašićeva supruga, Irena, ima jednu firmu, brat najmanje pet, a sinovi ukupno sedam. Gašićev brat ima pet firmi, jednu deli sa kontroverznim biznesmenom. Što se Bobona Gašića tiče, konkretno na njegovu ime se vodi firma BG Produkt 1996, koja se bavi proizvodnjom čokolade, a koja je pre oko godinu dana dospjela u žižu javnosti nakon što je za samo 2000 evra po kvadratu kupila poslovni prostor 126 kvadrata u strogom centru Beograda, u Knezmihajlovoj ulici. Preko BG Produkta Gašić ima 50% vlasništva u kompaniji Blok 16 ili blok 16 Development, koja se bavi razvodom građevinskih projekata. Bobangašić potom preko BG produkta ima 99% vlasništva u kompaniji BM Company, BM Company, čija je delatnost iznajmljivanje vlastitih ili iznajmljenih nekretnina i upravljanje njima. Ova firma je tokom prethodnih nekoliko godina dobila poslove pruženja ugostiteljskih usluga, hotela od grada i gradonačelnika Kruševca. RDI Project, uh, Projects Investments je narodna čerka firme BG Produkta, koja se bavi, kako se navodi u APR-u, citiram, konsultantskim aktivnostima u vezi sa poslovanjem i ostalim upravljanjem. Boban Gašić preko kompanije RDI Projects Investments ima i pola vlasničkog udala u konsultancovi firmi u ili u interesantno uh, je da preostalih 58% vlasništva pripada kontraverznom kruševičačkom biznismenu Goranu M M Makragiću koji je potpredsjednik SSP-a Borko Stefanović kojeg je potpredsjednik ssp Borko Stefanović optužio da je učestvovao u organizovanju napada na njega krajem novembra 2018. godine u Kruševcu neposredno prije početka skupa tadašnjeg opozicijnog saveza za Srbiju koji isto tako nije ništa radio. Trojica muškaraca tada su nasrljili na Stefanovića prema njegovim rečima, naurženi palicama i motkama. Oni su ubrzo uhapšeni, kasnije i osuđeni, a Stefanović je naveo da se Makrgić sa napadačima sreo istog dana kada se dogodio napad, ali je on sve otvrdnje negirao. Ipak, dotični je poznat po tome što je sarađivao i sa biznismenima sa Kosova, Zvonkom Veselinovićem i, ovo ime će vam također biti poznato, Milonom Radojičićem. Zajedno sa njima sudilo mu se zbog nelegalnog iskopavanja šljunka, ali su svi, zamislite, čuda oslobođeni optužbi Da li možete veriti da je takva nepravda u Srbiji? Pa prosto da čovjek ne poveruje, tako? Šalno stranu tu nije kraj svega ovoga. Supruga za jednu firmu dobila novac od države. Jedina kompanija koja je u vlasništvu Irene Gašić, suprug je Bratislava Gašića, je Ad Production. Ona se, kako se opet navodi u APR-u, bavi proizvodnjom kinematografskih dela, audio proizvoda i televizijskog programa. Ova firma je, kao i većina firma i brata, jedna od onih koje je poslijedila u Plusu, pa je 2023. godine ostvarila profit od oko 9300 evra, što, ajde, nije nešto ni pretjerano, a direktor ove firme je njen sin Vladan Gašić. Ovo je ujedno jedna od firmi koja je dobila novac iz budžeta na konkursu za proizvodnju sadržaja za internet, medije i ministarstva informisanja. A što se tiče najstarijeg sina, on ima dva medija i aktivan je u sportskim krugovima. Najstariji Gašićev sin, Vladan, pre svega je predsjednik Ragojevačkog futbolskog kluba Trial. Također je zastupnik Futbolskog saveza regiona Istoče Srbije i Futbolskog saveza Rasinskog okruga. Vladan je zajedno sa dvojicom braće i široj javnosti nepoznatom Aleksandrom Markovićem ili nepoznatim, mislim da je greška ovdje, vlasnik etno sela Lomnički raj. A gradske vlasti u Kruševcu izdala su građevinsku dozvolu za etno selo Lomnički raj. A, Lomnički raj 2, okay. Gašići će tako graditi 13 brvnara, a predračunska vrednost Radova prema projektu za građevinsku dozvolu iznosi oko 600.000 evra. Prvi na spisku medija u vlasništvu porodice Gašić je Rubin Plus Radio, upravo u vlasništvu Vladana Gašića. A njegovom u istom tom vlasništvu je i firma Sako ili Saco, kako god, DO, koja se bravi prerodom čaja i kafe, a preko nje Gašić je vlasnik još jednog medija, Televizija plus. Drugi sin, vlasnik teretane. Drugi sin ministra obrane Milan Gašić, posjeduje i 30% etno sela lomnički raj. Također on ima i teretanu Avia Fitness, preko koje je vlasnik društva za posjedovanje u osiguranju IPS ili IPS, koja je registrovana na ovom Beogradu. Na kraju, Gašić je direktor futbolskog kluba Jedinstvo 1936 iz, Kraguje, iz Kruševca, pardon. A najlađi sin dobio milijone iz budžeta. Najmlađi sin će moj imenjak Nikola, pored 38. vlastištva Etnosela, ima i televiziju i portal Zona Plus sa sedištem u Nišu, koje je nasledio od starijeg brata Vladana. Dakle, ako vas je sve ovo zbunilo, nije ni bitno. Kao što vidimo, oligarhija upravlja Srbijom. Prema pisanju Južnih vesti, ova televizija nedavno iz budžeta dobila 18,3 miliona dinara za određene projekte. Za projekat Sva lica Niša televizija Zona Plus dobila je 17,9 milijuna dinara, dok je za Zonin Insight u planu 400.000 dinara za projekat na orok. Sada im je Ministarstvo informisanja dodelilo novac za projekat Svi zajedno za bezbednost u saobraćaju. Šta je sa bezbednošću našeg budžeta kada se ovoliko novca deli na sve strane? Šta je sa kronizmom? Šta je sa nepotizmom? Šta je sa pravima? Šta je sa provjerom porekla novca, imovine i svega ostalog? Pa, šta je? To je ostalo u nekoj drugoj zemlji, to je ostalo u nekom drugom vremenu. To sa Srbijom više niti ima veze. A kako su ovi odlučili, ako se zadrže na vlasti, ako ih se ne rešimo, tako će i ostati. Hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narodnih videa. Prijatno.